Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Poslovno pismo je dosta zahtjevno i različito od privatnog pisma. Poslovno pismo ima i svoju formu, odnosno svoj oblik. Ako promijenimo redoslijed sastavnica poslovnog pisma, onda možemo utjecati na njegovo nerazumijevanje ili lošije razumijevanje ili u svakom slučaju na drugačiji obzor očekivanja onoga kome je poslovno pismo namijenjeno. Jedan od važnih dijelova poslovnog pisma jest i navođenje predmeta poslovnog pisma. Predmet obično navodimo tako da iza upravo riječi predmet stavljamo dvotočku i nakon toga velikim početnim slovom pišemo naziv poslovnog pisma, odnosno mogli bismo reći sadržaj poslovnog pisma. Ono o čemu u poslovnom pismu govorimo, o čemu se u poslovnom pismu radi, o čemu je u poslovnom pismu riječ. Pa, na primjer, predmet poslovnog pisma može biti molba za nešto, može biti poziv na nešto, informacija o nečemu. I to onda trebamo navesti. Neki kažu, pa dobro, zašto stalno pisati predmet poslovnog pisma, možemo li koji put i izostaviti predmet poslovnog pisma. Važno je staviti predmet poslovnog pisma kako nam se ne bi dogodilo da zbog nekog razloga poslovno pismo onaj koji ga prima previdi, da mu se učini da je riječ o nečemu nebitnom, nevažnom i kako ne bi to poslovno pismo ne pročitao, odnosno kako ga ne bi obrisao. Toliko je važno staviti predmet poslovnog pisma ili njegov sadržaj, to jest o čemu poslovno pismo govori. Danas vrlo često programi u kojima pišemo poslovna pisma kao elektronička poslovna pisma upozoravaju na to da u našem poslovnom pismu nema predmeta i da bi bilo poželjno da ga stavimo. Predmet poslovnog pisma svakako olakšava komunikaciju i osigurava da poslovno pismo bude pročitano. Također bit će pomoći nama, jer kad stavimo predmet poslovnog pisma, onda nam je jasno o čemu moramo pisati i ne bi bilo dobro da lutamo i da pišemo o nečem drugom, nego da se zaista pridržavamo teme koju smo predmetom poslovnog pisma najavili. Pišite dobra poslovna pisma, provjeravajte jesu li ona bila uspješna i ako nisu, provjerite je li možda razlog bio taj što niste naveli predmet poslovnog pisma. Hvala vam na gledanju.